Dragi gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Večernji TV-a. U goste nam je stigao Mihael Zmajlović, predsjednik SDP-a Zagrebačke županije i član Županijske skupštine. Gospodine Zmajlović, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima. Pa evo, što se to događa na političkoj sceni Zagrebačke županije? Pa događa se, nažalost, ne nešto što već u Hrvatskoj nije viđeno. Ova situacija koja se događa u Zagrebačkoj županiji itekako se reflektira, ima veze i sa nacionalnom razinom. Tu mislim prvenstveno na odnos HSS-a koji je nakon izbora pretrčao u totalno dijametralno suprotnu političku opciju prema HDZ-u i to neodoljivo podsjeća na onu situaciju sa HNS-om. Prije 4 godine koji je do zadnjeg trenutka je njihov tadašnji predsjednik tvrdio da nikada neće ići sa HDZ-om, da bi onda preko noći se to promijenilo. To se ovdje dogodilo i sa HSS-om u Zagrebačkoj županiji. No zašto je to prilično važno i za nacionalnu razinu? Ne možemo zatvoriti oči pred time, zato što kompletno vodstvo te organizacije i županijske, a i nacionalne, znamo da je Krešo Beljak iz Samobora i bio je višegodišnji gradonačelnik, je uključeno u to sve skupa bilo. Dakle, i to izmotavanje na autonomiju odlučivanja županijskih organizacija... Da, on tvrdi da nije imao ništa sa tom odlukom. Naprosto to je teško za povjerovati. Dakle, on je član te, potekao iz te gradske organizacije, član je te županijske organizacije i je predsjednik jedne takve stranke, ne može zatvoriti oči ukoliko jedna njegova podružnica, županijska podružnica, donosi odluke koje se iz temelja kose sa politikom te stranke. Ok, možemo prihvatiti činjenicu da HSS ima različite pristupe u lokalnim sredinama, negdje koalira zaista s HDZ-om, ali to su slučajevi gdje ili zajedno već unaprijed izlaze na izbore, pa je to na neki način prema biračima fair, ukoliko su oni tu opciju izabrali, takvu vrstu koalicije. Ili pak gdje HSS izlazi samostalno na izbore, pa nakon toga odluči se sa kime će formirati većinu ili sa kim će ući u suradnju. Ali ovdje se radi naprosto o tome da smo imali kampanju, da smo imali izbore u kojima je HSS bio na zajedničkoj listi, listi koju sam ja nosio i kao kandidat za župana. To su ljudi i to je stranka u Zagrebačkoj županiji koja se borila godinama protiv HDZ-a, pa i protiv aktualnog župana Stjepana Kožića, koji je izašao iz HSS-a upravo zbog neslaganja sa Krešom Beljakom, i da bi nakon izbora, nakon što su birači dali svoj glas, nakon što je to bila jedna od najjačih lista, najjača lista u Zagrebačkoj skupštini Zagrebačke županije, HSS odlučio podržati HDZ, a da pritome nije imao nikakve argumente spašavanja skupštine od novih izbora i tako dalje. Naprosto to se pokazalo na toj zadnjoj skupštini da to nije točno, jer je postojala većina i sastavljena od oporbenih stranaka, što bi bilo najlogičnije. Ali u tom slučaju bi HSS trebao podržati Fokus, odnosno Fokus ovog predsjednika. Bila je to skupštine. Jedna od opcija. Dakle, to su neke realne opcije koje su u tom trenutku bile moguće. Jedna od opcija je bila i ta. I ne znam na koji način bi se mogao opravdati to pretečavanje i podržavanje zapravo HDZ-a. Pa možda, osim nekom političkom trgovinom ili nekom kompenzacijom. Ipak je tu HSS pretrpio, po meni barem, jednu veliku štetu za tu jednu fotelju koja zapravo nije ništa posebno. Ali ono što mene posebno ljuti ovdje je da ovakvim potezima, ovakvim ponašanjem zapravo dodatno još narušavamo povjerenje u politiku i političare i općenito demotiviramo ljude da izađu na izbore. Je li to onda problem zapravo između HSS-a i Fokusa zapravo ovdje stvar? Pa to treba pitati njih. Mislim, naravno da su u dosta sredina, zapravo samo jednoj, je HSS imao, ali i SDP. Dakle, HSS i SDP su 12 godina obnašali zajednički vlast u gradu Samoboru i Fokus je svojevrsna konkurencija na tim izborima bila, ali ono što je neki zajednički... I sad je na vlasti. I što je zajednički nazivnik, naš je ipak da se nalazimo na poziciji gdje se borimo protiv ovakvog HDZ-a. Ne volim govoriti o tome da se netko bori protiv ove ili one stranke, ali borimo se protiv načina i stila vladanja. A ovdje HDZ u Zagrebačkoj županiji ima track record, dakle ima svoju povijest. Zna se kako su vodili županiju, u tome smo puno govorili.
da taj stil i način vođenja, osim što je neefikasan, on je i koruptivan. I ne znam koji potezi, koja ljutnja i koja emocija može opravdati podržavanje upravo takvog HDZ-a u Zagrebačkoj županiji od strane HSS-a. I to je nešto što ne da ljuti samo mene, vjerujem da ljuti i sve one birače koji su glasali za našu listu i za ovu opciju, jer to sigurno nije bilo ono o čemu smo mi pričali. Kako čujete komentare među svojim članovima, među članovima SDP-a? Dobro, ljudi su na početku prilično zbunjeni, ne mogu vjerovati da se to dogodilo. Dakle, kada vi 12 godina zastupate prilično i ekstremne i stavove i prilično ste radikalni u tim stavovima. Tu mislim na Beljaka koji je tvrdio svojevremeno da bi HDZ trebalo zabraniti u Hrvatskoj zbog onih presuda za izvlačenje novca i tako dalje, da nakon toga sjednete s njima i dogovorite koaliciju. To je u početku bio šok, a danas, kako se ipak to potvrđuje kao jedan realitet, ljudi su razočarani. Naprosto su razočarani. Ne znam što bi drugo rekao. Zašto mislite da se ovakva odluka ne bi mogla donijeti bez Kreše Beljaka? Kao što on kaže da je to bila odluka Martine Glasnović, odnosno... Pa to je ovako, to je svojevrstan način saniranja štete svima koji se i malo u to razumiju, u politiku, način funkcioniranja, svi koji poznaju Krešu Beljaka i Martinu Glasnović, a u Samoboru, vjerujte mi, svi znaju kakvi su odnosi. Naprosto je nemoguće to vjerovati da se to dogodilo bez dogovora i suglasnosti. A ako se i je dogovorilo, onda je pravo pitanje kako predsjednik takve stranke to može tolerirati. Dakle, ne možete vi zatvoriti oči. Mislim, morate imati neki svoj stav. Ne možete reći, ok, pa to je njihova odluka, ali ko je vaš stav o tome? Dakle, to je prevara ne samo koalicijskog partnera, nego i ljudi sa kojima ste radili, koje ste uvjeravali sve ove godine, koja je vaša pozicija, koji su vaši stavovi, za šta se zalažete i tako dalje. Ali dobro, očigledno je to neka slamka spasa, ne znam kako bi to drugačije protumačio. Ne znam hoće li sad i u Samoboru HSS surađivati sa HDZ-om, postoje neke glasine indicije. Ja im kako samo je? Želim poručiti, o suradnji s HDZ-om, ja im samo želim poručiti da neka im je sa srećom. Dobro, znači vi u SDP i HSS drži većinu u Gradskom vijeću Samobora. Najavili ste nekakve posljedice ove odluke. Na što ste konkretno mislili? A točnije, u Samoboru ne držimo sami većinu, već i sa jednom nezavisnom vijećnicom. Tako da mi nismo tamo bili u situaciji sami sastaviti većinu. I isto tako, vidite... Ali ste osvojili najveći broj mandata. Točno je, ali i Samobor je primjer gdje se opozicija okupila, takozvana opozicija, i formirala većinu i konstituirala gradsko vijeće. Na istim principima se to moglo učiniti i Zagrebačkoj skupštini, skupštini Zagrebačke županije, no to nije odgovaralo HSS-u, podržali su ipak HDZ. Mislim da su na ovaj način zapravo pljunuli Samoborcima u lice. Ja znam puno članova HSS-a, ali i birača, dobrih ljudi koji za ovo zaista nisu krivi. I žao mi je što se ovo dogodilo, što se moralo to dogoditi, jer naprosto ljudi gube sve više povjerenja. Ali ono što mogu garantirati je da će SDP i u Samoboru, ali i Zagrebačkoj županiji, ostati dosljedan, da ćemo se boriti za ono za što smo se zalagali i prije izbora, ali i sada poslije izbora. Nažalost, nismo uspjeli doći u poziciju da realiziramo sve ono za što smo se zalagali, ali bit ćemo u opoziciji, bit ćemo glasni koliko će to biti zapravo u cilju ostvarivanja onoga što je zapravo za dobrobit građana. Jer mislim da ne treba biti destruktivan, opstruirati, ali treba biti glasan i jasan kada se radi o određenim političkim stavovima u samoj skupštini, ali i u gradu Samoboru. Hoće li onda SDP poduzeti neke korake po pitanju gradskog vijeća Samobora? Pa gledajte, ovo za sad je jedna ona prilično šokantna situacija u Samoboru za nas. Sastat će se gradski odbor, ljudi će razgovarat ćemo o koje su još druge mogućnosti, ali ono što je definitivno točno je da bismo bili licemjerni kada bismo rekli, šutili o tome, kada bismo rekli da su odnosi jednaki ili isti sa HSS-om. Mislim da ti odnosi više nikad neće moći biti isti i mi ćemo tražiti ono rješenje koje će biti u interesu Samoboraca. Koje će to biti, to ćemo vas na vrijeme
obavijestiti. Dobro, spomenuli ste licemjerstvo. Beljak također SDP proziva za licemjerstvo. Znate li možda šta je po time mislio? Pa ne znam, meni je žao, ja bih ga volio čuti. Nije mi se javio od kad su ovo učinili, tako da bih volio čuti koje su to potezi koji na bilo koji način se mogu uopće usporediti s ovim što su oni učinili. Tako da to smatram kao eto, pokušaj, kao što sam rekao, saniranja štete, PR-ovsko, bacanje dimne zavese, pjeska oči, kako god želite to nazvati, jer zaista istina je da SDP ima raznorodne koalicije na lokalnoj razini, ali ne znam gdje u koaliciji sa strankama sa kojima je ono na totalno drugim političkim polovima se nalazi. Niste se čuli sa gospodinom Beljakom nakon ove odluke, a prije, da li ste mogli otprilike vidjeti kamo to sve ide? Pa, u zadnjem trenutku se to moglo vidjeti, ali naprosto njihovi javno proklamirani stavovi nisu upućivali na to. Ali ja se više s tim ne bi zamarao. Dakle, oni su učinili po meni političko samoubojstvo. Teško će se od ovoga oporaviti i po meni u Samoboru i u Zagrebačkoj županiji, i to je njihov teret. Mislim da je ono što je ljudima važno je da znaju što se dogodilo, ali mi sad nećemo plakati nad ovom situacijom. Ostat ćemo dostojanstveni, SDP je ozbiljna stranka, pokazalo se da uživa potporu velikog broja birača u Zagrebačkoj županiji i to nam je velika odgovornost i na taj način ćemo i dalje raditi. Kakvi su sve razgovori prethodili ovakvom raspletu situacije, ne samo HSS, SDP, nego općenito kakvim koalicijama možda se razmišljalo? Pa, stav SDP je u prvom pokušaju formiranja skupštine bio da mi aktivno nećemo sudjelovati u sastavljanju većine, jer smo smatrali da oni koji su dobili izvršnu vlast, to je bio župan Kožić i HDZ, da oni to moraju prvi pokušati. I tada je već i postala neka naznaka da će se ta većina oformiti, no pregovori su između njih pucali i pukli, na kraju se nisu dogovorili i tek u drugom pokušaju smo rekli ok, ajde idemo pokušati sastaviti većinu kako bismo spriječili izbore i kako bismo na neki način pokušali reprezentirati ono što je bila volja birača. Jer s jedne strane smo imali izvršnu vlast koja je izabrana kakva jest, a sve ostale stranke, i HSS, i Fokus, i Domovinski pokret, i Most, su bile stranke koje su bile kritične prema tadašnjoj i ovoj aktualnoj vlasti. I to bi mogao biti jedan zajednički nazivnik kako funkcionirati kao oporba i opozicija u toj Skupštini Zagrebačke županije. Dakle, ne radi se o koaliciji, nego o naprosto konstituiranju Skupštine, izboru tih nužnih tijela kao što je predsjednik Skupštine, i nakon toga vidjeti kako artikulirati ono za što ste se i borili. I ti pregovori nisu to bili neki dugi i iscrpljujući pregovori, no kada se vidjelo da HSS je zauzeo jednu poziciju koja je prilično čvrsta, a koja mu ne pripada, to je predsjednik Skupštine, svako može pripadati, naravno, svako može tražiti što želi, ali ukoliko inzistirate na poziciji koja je deal breaker, koja zapravo razvrgava bilo kakvu mogućnost dogovora, onda znate da nešto u pozadini stoji. To se kasnije pokazalo da su paralelno pregovarali sa HDZ-om. Što su dogovorili, pitajte njih. Je li to politička trgovina po vama? Postoje razni epiteti. Po meni je to politička trgovina, već je ofucan taj termin, politička prostitucija, kako god želite. Nažalost, ljudi su već oguglali na to, što se kaže. Već su lagano imuni na to i nemaju velika očekivanja od političara. Ali ono što ja smatram je da tu treba biti glasan i da to treba naglašavati, jer ovakvi potezi ne smiju proći nekažnjeno. Kako onda predviđate budućnost Skupštine Zagrebačke županije, kako će funkcionirati? Pa to ćemo vidjeti. Mislim, prilično je neprincipijalna to neki savez koalicija. Da li će doći do potpune asimilacije tih vijećnika prema HDZ-u u nekoj drugoj stranci, ja sad to ne znam. Pa nema tu sadržaja. Dakle, mi tu nismo mogli čuti nikakav sadržaj. To će se pokušati sada zamaskirati. Pa sjetite se samo Mosta na nacionalnoj razini kada je s HDZ-om pokušavao
objasniti suradnju kao projektnu suradnju, ne koaliciju. Dakle, to su sve već viđeni scenariji, već viđene predstave u kojoj se neki neprincipijelni odnosi pokušavaju prikriti projektima i nekim tobožnjim zalaganjem za opće dobro i za građane. A u pozadini je zapravo očigledno neki privatni interes, jer drugačije to ne možemo objasniti. Jer ako se bavite ovakvim poslom, javnim poslom, ukoliko vam je stalo do vlastite reputacije i reputacije stranke koju zastupate, onda ovako nešto ne možete učiniti. Jer ja ne vidim koji je tu politički profit za tu stranku. Ako nema profita za stranku i za vašu reputaciju, onda mora postojati kompenzacija za to. To je logično. Što je to? Ne želim spekulirati. Vidjet ćemo. Da li će netko dobiti neki posao. Možda nikad nećemo ni saznati, ali je nebitno. Ono što je bitno je da to izaziva ovakva pitanja u javnosti i ruši povjerenje u sve nas koji se bavimo ovim javnim poslom, a to je loše onda za Hrvatsku i za cijelo naše društvo. Nas to cijelo vrijeme guši i ostavlja nas i gura nas da se valjamo u tom blatu, ne vidimo što je perspektiva i kako bismo trebali voditi ovo društvo da bude bolje. Rekli ste da koalicija HSS-SDP više ne postoji. To ste mislili na lokalnu razinu? Mislio sam prvenstveno na županijsku razinu. A što je sa nacionalnom? Jasno, a što se tiče nacionalne razine, mislim da će i zbog ovog poteza biti u budućnosti zaista jako teško opravdati suradnju sa HSS-om. No što će biti, vidjet ćemo. Hvala vam još jednom, gospodine. Hvala vam na poziv. Vama, dragi gledatelji, hvala na pažnji. Do idućeg digitalnog susreta. Doviđenja.